U životu imamo razne uloge. Imate ulogu kao prvog kćeri, sina, majke, bake, none i svega ostaloga. No, kako bi bili dobri u svim tim ulogama, prije svega morate biti dobri vi sami. Trebate voljeti sebe. Kako voljeti sebe, kako se vratiti sebi, bolje je rečeno, s obzirom na ovo vrijeme koje je užurbano i često puta ne stignete napraviti neku sitnicu samo za sebe. Evo, pokušat ćemo odgovoriti u razgovoru s našom gošćom. S nama je Milena Matešić-Lipošćak. Sve ću vam pozdrav, dobro nam došli. Dobro došli, hvala, dobro došla. Vidiš kako se volim. Jako mi je drago da si me pozvala i pružila mi priliku da kažem nešto što znam i živim. Pa, najteže voljeti sebe i živjeti svoje snove. Možemo reći, ja moram na vi ili ćemo na ti? Ti, naravno. Na ti, možemo na ti, a onda evo, publika samo da zna da smo se tako onda i dogovorile. Dakle, živjeti svoje snove nije lako, jer nas puno stvari nekako sprečava da bi to ostvarili. No, upravo na tom primjeru možemo reći da ako se ti snovi prate, sve se može. Pa ja sam dokazala da živjeti svoje snove zapravo u stvari jedino moguće i potrebno, da ne kažem da bismo mi to čak i morali. I to je u stvari tvoja sudbina koja ti je namijenjena i koju si ti sebi zacrtao davno prije nego što si došao ovdje. Dakle, ja u to vjerujem i ja sam to stvarno dokazala i nakon svojih, evo sad skoro već 50-ak života, godina života ovog života na planeti, ja sam čak odlučila izići u javnost i stvarno javno i glasno to početi promovirati kao svoju istinu, jer imam realne dokaze. Čak, evo, nedavno sam, prije možda 2-3 mjeseca, išla po nekim svojim starim bilješkama listat i ja sam shvatila da sam ja samo te bilješke koje sam notirala kao svoje životne ciljeve u trenutku kada sam bila siromašna kod crkvene miši, stvarno nisam imala ništa, to su izgledali teški ideali i nikad ništa nije bilo izvjesno na vidiku da se uopće može krenuti u tom smjeru, a kamoli ostvariti. Ja sam sve ostvarila uključujući i točku i zarez. Za početak, dakle, trebamo osvijestiti svoje postojanje na ovoj zemlji. Tako je. Naučiti disati, primati energiju, davati energiju, postaviti si ciljeve, ono što si upravo sad i sama rekla. Dakle, najbolje uvijek to negdje malo zabilježiti, jer onda smo evo sigurni da smo evo to definirali što želimo, odnosno uputili tu svoju energiju u svemir. Tako je, bitna je namjera. Znači, mi svi živimo po namjerama, bez obzira da li se pravimo da smo ovakvi ili onakvi. Ona naša najunutarnija namjera je ono što svemir vidi i poštuje. Dakle, mi trebamo jednostavno znati tko smo, zašto smo došli, ali ne moramo mi to ni istraživati, ni po radionicama, ni čačkat, ni čitat, ni raditi na sebi. Mi smo se stvarno rodili svjesni, sa svjesnom namjerom da uspijemo u životu. Ono što nam se dogodilo putem je da su nas zeznuli, lagali, uvjeravali da to nije tako i da je drugačije i da jednostavno ne možeš i ne smiješ živjeti svoju istinu. Ja sam jedan očiti primjer, jer sam jednostavno tvrdoglava i takva kakva jesam. Ja nikada u životu nisam pogazila sebe, ali stvarno nikada. I ja iz minute i u minutu živim isključivo po svom osjećaju i po svom srcu. To je meni jedini vodič. I evo, dokaz sam da se to stvarno može. Pa možemo samo evo spomenuti da ste inače završila si za kineziologa, jesam, dakle, a onda već tamo se pokazala ta tvrdoglavost i upornost da se može probijati stereotipno nešto što se događa oko nas. Da. Joga koja nije bila onda još niti u nekakvim povojima kod nas, bila je tema diplomskog rada? Je. To je vrlo zanimljiva priča, jer mi smo diplomski rad morali prijaviti na nekoj drugoj, trećoj godini, nije bitno. Ja sam prijavila nešto i odmah sam rekla, ja to sigurno neću diplomirati, ja ću diplomirati naravno što ja budem htjela. Šta ću htjeti, ja ne znam, vidjet ću. I to je uvijek moj način je jednostavno takav. Ja ću raditi ono što meni tog trenutka padne na pamet. I hvala Bogu, meni normalne stvari padaju na pamet i u jednom razgovoru sam čak i tebi već rekla da ja to što meni padne na pamet smatram kao zapovjed, jer to nije meni palo na pamet, ja sam to dobila stvarno kao naređenje, izvoli, ti si to sposobno ostvariti. I što se tiče tog diplomskog, ja sam naravno
igrom slučaja, došla do knjige koja se zvala Joga i sport i u njoj sam našla svu istinu koju sam ja živjela, a nigdje nisam našla dokaz i potvrdu da ja tako smijem živjeti. I to je bilo za mene veliko otkriće i došla sam na fakultet i rekla da želim promijeniti temu diplomskog koji će se sada zvati Joga i sport. Oni dakle pojma nisu imali šta je to joga, kamoli o čemu se tu radi i naravno kad te svemir vodi i kad ti to moraš ostvariti, nije bilo nijedne prepreke na mom putu. Ja sam napravila diplomski koji izgleda kao doktorat debljine, pokupila sam sve knjižnice po gradu Zagrebu u koje su počinjale sa riječ joga, proučavala, vježbala, istraživala i došla na diplomski gdje su mi rekli da im moram napisati 10 pitanja da oni ne budu u problemima koja će me pitati, jer stvarno nisu uopće mogli shvatiti o čemu se radi, ali oni su to meni dozvolili. Posljedično su tražili da budem ja učitelj na fakultetu joge, da vodim kolegi ili nešto, ali ja sam rekao da se ne smatram autoritetom zato što sam jedan diplomski napisala i da nađu bilo koga drugog ako postoji. I sad ne znam da li dan danas postoji, ali ja mogu slobodno reći da sam uvela jogu na fakultet. 1992. godine, govorimo o 92. godini. Joga je ujedno i ostala u tom životu? Pa kao primarna pojava i nešto što kažem, mi je dokazalo da se smije živjeti svoje snove i svoju istinu, da. I međutim, ja sam otišla jako daleko i tako dalje, ali moj stvarni alter ego je zapravo umjetnost. Umjetnica. Ja sam umjetnik u duši i to sam si potvrdila kroz mnoga moja djelovanja. Ali jogu sam vježbala 15 godina na dnevnoj bazi, redovito. Čak kad bi išla u goste, bi rekla, molim vas, imam sad mi je vrijeme za vježbanje, ja u jednu sobicu otišla vježbati. Mislim, to je stvarno bila krajnost. Što se tiče umjetnosti, pa nije loše reći da se uvijek može naučiti i svirati. Malo prije smo pričali malo o glumi, ali sa 40 godina si tek počela svirati klavir. To je bio moj san. Ja sam živjela pored muzičke škole i rekla sam da ću jedan dan ići izbrati koliko korak od muzičke škole sam živjela. Iz razloga što sam molila roditelja da me upišu u muzičku školu i obećala sam da ću ići sama i tako dalje. U doba socijalizma moj otac je rekao najklasičniju rečenicu, mi nemamo novaca za klavir. Niti se raspitao koliko to košta, niti ništa. On jednostavno je zaključio da on to meni neće kupiti. Ja sam dakle od prvog osnovne patila čitav život za klavirom, jer je to bio jednako tako najdublji san, poriv moje duše. I ja obožavam muziku, meni je sve u životu muzika, ja dnevno imam muziku za čišćenje, za pranje, za rad, za kancelariju, imam živim muziku i ja sam stvarno patila duboko u životu. Kad smo se doselili u Škalnicu 2003. godine, imali smo gole zidove, ništa od namještaja, ali Ranko je meni kupio pianino u boji koju sam ja tražila. I to je stalo na zidu. E sad je trebalo naći profesoricu. I tu sam jedino pregazila svoju prvotnu ideju koju sam dobila, jer je prva misao bila da odem na Narodno sveučilište. I ja sam rekao, kako Narodno, pa ko će tamo predavati išta, to je večernja škola u moje vrijeme bila. I nisam otišla, znači kasnim u koracima jedno 3-4 godine, jer sam nakon tih 3-4 godine upoznala osobu koja je svirala već klavir isto na Narodnom sveučilištu kod moje sadašnje profesorice Rozane i rekla, pa ja sviram klavir, pa dođi kod nje. Ja sam došla, mi smo se nakon 30 sekundi grlili i ljubili u stilu gdje si bila do sada. I Rozani sam rekla da ću svirati dok jedna od nas dve ne umre. Što si to donijela ovdje na naš stol? Ovako, ovo je moj moto cjeloživotni, to mi je poklonila gospođa Verena Tibljaš iz gradske knjižnice Rijeka. Znači, ako se ja mogu pretvoriti u bilo što kad god to poželim, onda možeš i ti. A ovo je recimo moj prijedlog za te. Jedna totalna suprotnost. Dolores, jedna mršava visoka crnkinja koja nosi vodu na glavi, bos. Dobro, sad ne znam baš kako bi ovo shvatila, ali dobro. Pa dobro, mi ćemo se razumjeti. Kako biti čovjek, dakle, te svoje snove treba kanalizirati. Dakle, ti u svom životu si to uspjela, ali kako možemo, evo sada nekome koji nas gleda, reći koji su to prvi koraci koje on mora napraviti, što treba poduzeti? Ako ste bili pažljivi đak u školi, mi smo učili u matematici ili fizici, ne sjećam se točno, ali prvo pravilo je kad rješavaš zadatak da ideš od poznatog ka nepoznatom. I ja uvijek nađem barem tri točke, vrijeme, mjesto, novac ako baš treba ili ne treba i krenem.
I ako je to stvarno za tebe, ako je to stvarno, kako ja kažem, ta naredba za to možeš samo ti ostvariti, stvari se slažu same po sebi. Meni se događa da ja nešto pomislim, odlučim i poželim provesti u roku od 2 dana. Znači, u mom svijetu djeluje to u roku od 48 sati, sad već dokazano. Ljudi sami počnu pričati o tome što sam ja odlučila provesti u djelo. Dakle, ja uopće ne moram ni širiti informaciju, nego ta informacija već postoji. Samo je problem da vi nju pokupite i da iskoristite, da ne ispadne grubo rečeno. Uh-huh. Kad mnogi nisu još ni govorili o integralnim proizvodima i integralnoj pšenici, vi ste inovativno, dakle, kada kažem vi, onda vi i vaš suprug, Ranko, pokrenuli, dakle, Demetru, danas je poznati Demetrin zeleni kutak, gdje ste upravo promovirali taj vid prehrane. To je isto bilo jedna od vaših vizija? Tako je, to je isto bila revolucija u svemiru i ideja koja se realizirala puno prije nego što su ljudi oko nas bili spremni za da je opće prihvate, a ja sam opet kao i uvijek vjerovala u svoju tu informaciju, ne znam, svoje srce, svoju vjeru, svoje sposobnosti, u sve sam vjerovala, stvarno sam vjerovala. I to je isto jedna od zanimljivih priča iz našeg života, jer ja sam dobila zaposlenje, zamjenu u Salezijanskoj klasičnoj gimnaziji na 1,5 dana. Ja sam rekao, Ranko, slušaj, mi imamo 1,5 dana osiguran egzistenciju, a u tom periodu moramo nešto smisliti. A mi smo se već davno prije deklarirali da ćemo biti svoji ljudi i privatnici, to je vrlo jasno. I pa šta, pa kako? Ja rekao, pusti me na miru da prespavam. I tako sam ja prespavala i rekla sam, ti ćeš peći kruh. Jer je on već prije počeo peći taj famozni krušić. 7 godina prije ga je počeo peći samo zbog mene, jer ja nikad nisam ni jela taj kruh. Bijeli kruh i to nije bio u mojoj prehrani, ja to nisam voljela. I on je radi mene napravio recepturu današnjeg famoznog vodeničara. I ja sam rekao, pa tako i tako, tvoja mama, tvoj tata, sklop, ti si to naslijedio, osobine, karakteristike i sve kako to već ide. I počela sam ga nagovarati. Naravno, malo je teži slučaj, ali ja znam kako i koliko dugo. I ja uvijek imam previše energije i te motore sam na mlazni pogon pokrenula i nakon mjesec dana su se počele stvari naravno događati. Ljudi su ga sretali, pitali i sve ostalo i on je taj kruh počeo voziti na motoru u ruksaku, pekao u pečnici u kući. I kada je ta zapremina pečnice, dakle kapacitet pečnice preraslo iz jedne ture u tri, on to stvarno realno fizički nije mogao izvesti, to je prešlo granice normalnog. Ja sam rekao, pa šta ljubavi, potvorit ćemo obrt, pa jesi ti normalna, pa kome ćemo prodavati kruh? Pa nekome, pećemo po dućanima. Taj kruh su zvali ciglama, mi smo rekli da je to integralni kruh, šta vam to znači, mi smo ga prodavali na sajmovima, ljudi nisu imali pojma šta znači integralni kruh, šta znači da je brašno mljeveno na mlinu kamenom. Dakle, mi smo se jako već onda udaljili, govorimo o 2000. sada, udaljili od našeg svakodnevnog života. Ljudi su davno zaboravili već tada šta je normalan kruh. A u zakonu posebne vrste kruhova nisu niti postojale. Bio je samo bijeli i polubijeli kruh. Dakle, korak po korak idete ka snovima. Danas radite sa ljudima, radite individualne pristupe, ali i mogućnosti, dakle, prenošenja tog nekog svog znanja na njih. Koliko su ljudi spremni danas promijeniti svoje navike i načine razmišljanja? Uf! Ego je čudna biljka, jer naš ego će prigrli i naše i mane i bolesti i poremeće kao svoje. Problem je, to je moje, to je moja bolest, to je moj ovo. I kad mi odustanemo od toga da je nešto tvoje, ti to možeš na trenutnoj bazi, to stvarno odgovorno tvrdim, promijeniti sve. Jer je poanta u aha efektu, kad ti kažeš aha, pa meni to više ne treba, te sekunde ti to više nemaš, niti nosiš sa sobom. Ja sam dugo razmišljala o tom nazivu, ako smijem sad pričati o toj radionici koju sam između ostalog i pokrenula, taj individualni pristup jedan na jedan, ja sam razmišljala kako da ja to nazovem. I onda sam je nazvala M&M iz dva razloga, zato što su to moji inicijali cijeloživotni, a drugo, to je skraćenica od me and myself. Znači, ja živim sama sa sobom cijeli život za početak i onoliko koliko vi volite sebe, koliko vi vjerujete u sebe, toliko ćete povratnu informaciju dobiti svijeta natrag. Znači, ako ja volim sebe, normalno da će me ljudi voljeti, više ili manje, dobro, ljubomor, ali ja to sve preskačem. Za mene su svi ljudi oko mene prijatelji. Ja imam izuzetnu sposobnost da neprijatelje pretvorim u prijatelje, jer ja osobno nemam neprijatelje.
Ja imam tri planete u ovnu, jednu u Mars u strijelcu. Znači, ja sam izuzetno pozitivna i dobronamjerna osoba. Dakle, ja ne mogu ni u zadnjoj podsvjesnoj primisli imati bilo kakvu negativnu ili koristoljubivu namjeru. Ja to nemam u sebi. I to se prepoznaje. Ja mogu čak i utjecati na ljude, ali u tom smislu da te potaknem da shvatiš i da se ja multipliciram. Znači, ako mogu ja, pa zašto ti ne bi, zašto ti misliš da si manje vrijedna ili da te Bog manje voli? Svi to možemo. Pa evo, s obzirom da ima jako puno te mržnje po svijetu, onda bi to trebali evo, širiti tu ljubav prema svima, ali naravno prvenstvo prema sebi odmah od ovog trenutka je tako da bi imali bolji svijet. Nažalost, mi bi mogli jako puno pričati, ali morat ćemo ovdje stati. Iskoristimo priliku za one koji evo, možda nisu imali prilike do sada upoznati. Demetin Zeleni kutak koji se održava iduću subotu, bit će evo, nova prilika da s vama porazgovaraju upravo na tu temu, za susret i za ostale dogovore i konzultacije kako to mogu učiniti. I inače na Facebook stranici mogu naći sve ovaj, korisne podatke. I sve ono o čime se još baviš, jer nismo ni pola od toga dotakli. No, htjela sam ipak samo reći, ta ljubav koja neizmjerno fali, treba se evo tome posvetiti, ali krenimo od sebe. Tako je. Hvala lijepo. Hvala. Vidimo se drugom zgodom.